reci gospodaru vremena da za njega nemaš vremena, jer on poznaje sve tvoje korake i isprazne govore tvoje i tvoje skrivene misli i tajne. I zato ne reci gospodaru svemira da ti nitko ne može ništa i da si sam sebi dovoljan, jer si novcem dobro osiguran. Jer znaj, na njegovoj ruci sigurnost tvoja počiva, kao i svemir i sve zvijezde, sunce i mliječna staza. I zato ne reci mu, ne oholi se, gdje si ti, veliki Bože? Ja ne vidim te, ne čujem te, ne poznajem i ne prepoznajem te. Gdje si? Znam, nema te. Ne reci onome koji upravlja i vremenom i prostorom i nebom i zemljom. Ne reci mu da ti ne treba taj daleki, nevidljivi i nerazumljivi Bog, jer ti sve znaš i sve razumom shvaćaš i otkrivaš. Ne reci riječi otrovne gospodaru i stvoritelju svih ljudskih riječi i glasnica i tvoga jezika, jer svaka će ti jednom biti pokazana u knjizi tvoga života, zauvijek je zapisana pred licem neba, bit će jednom pročitana. I zato ne brzaj s jezikom, ukroti ga, zaustavi ga, daj srcu da progovara. Ne daj puste hvale razumu, jer i on je tek jedan od mnogih iz njegove ruke primljenih darova. Ne reci stvoritelju zemlje i zraka, vatre i vode, duha i tijela, kako ti je dovoljna teorija velikoga praska. O, čovječe, tek si onaj koji rješava križaljku, tek ispunja i slaže slova, igra se, rješavajući, pogađajući. Zakoni su već postavljeni od stvoritelja odavno. I zato ne grizi ruku kojom djecu hraniš, ne sjeći grane stablu na kojemu sjediš. Priznao ili ne priznao, htio ti ili ne htio, znao ili ne znao, on te je iz ničega stvorio. Daleko si od gospodarenja, tek si beskorisni sluga, oblikovani od praha. Ne oholi se čovječe, jer sve što si primio od njega si primio, od njega ti je sve sa ljubavlju darovano. Daj slavu gospodaru vječnosti, što nas sve u svome šatoru skupi. Daj ljubav gospodinu Bogu, koji od svega stvorenoga svemira i svega što posjeduje i ima, jedino za tvojim srcem čezne i potpunu ti slobodu daje. Daj zahvalu gospodinu Bogu za ljepote kojima odiše priroda, za hranu kojom se hraniš, za sva stvorenja stvorena, za dah kojim puniš pluća, za noge kojima hodaš, za uši kojima slušaš, za ruke kojima grliš, za srce kojim ljubiš, za oči kojima vidiš. Daj čovječe hvalu i zahvalu Bogu svome stvoritelju, što dahnu svoj
ku tebe, što pozve tvoje ljudsko srce, da cijelu vječnost postoji i gleda njegovo božansko lice.